prijatelji, dragi naši gosti, sudionici polugodišnje 22. smotre Pučkog crkvenog pjevanja, srdačno vas pozdravljam. Dobrodošli na 22. smotru Pučkog crkvenog pjevanja, koja se ove godine u okviru 57. đakovačkih vezova podržava ovdje u centru Amadea Đakova. Zahvaljujemo sestri Natali i milosrednim sestrama Svetoga Križa na ustupljenom prostoru. U ime folklornog odbora Đakovačkih vezova pozdravit će vas gospodin Tomislav Vuković. Izvolite. Dame i gospodo, poštovani cijenjeni gosti, dragi domaćini ovdje u centru Amadea, evo koristim priliku da vas u ime organizacijskog odbora Đakovačkih vezova, u ime folklornog odbora, pozdravim na ovoj smotri Pučkog crkvenog pjevanja, koja je jedna od folklornih priredbi ovogodišnjih Đakovačkih vezova. Zahvaljujem se gospodinskim skupinama koje su se odazvale, koje su prihvatile naš poziv da budu nam dragi gosti ovdje i pokažu repertoar svojih pjesama iz svog mjesta, a svima vama ostalima želim ugodan prijem programa i dobro nam došli na 57. Đakovačke veze. Hvala. Hvala. Na početku našeg programa predstavit će nam se naši dugogodišnji gosti iz Podgorača. Hrvatsko kulturno društvo Podgoračani Podgorač osnovano je 1991. godine. U rad društva uključene su gotovo sve dobne skupine, a društvo djeluje u četiri sekcije. Veslačka, pjevačka, tamburaška i dječja skupina. Nastupali su diljem Lijepe naše, ali i u inozemstvu. Od osnutka društva u mjesecu listopadu održavaju smotru folklora O jesenske duge noći, nešto mlađu gastro manifestaciju Uskrsni stol, koja se već tradicionalno dugi niz godina održava na Mladi Uskrs, te Podgoračke ljetne noći. Manifestaciju na kojoj su organizatori od samog početka. Društvo aktivno djeluje tijekom cijele godine, te sudjeluje na raznim manifestacijama i smotrama, od kojih navode one koje su već postale tradicija. Poizmeni običaji, koncert poizmenih pjesama i izlaganje poizmenog stola, te crkveno pučko pjevanje u Đakovu. Unazad par godina, društvo s pjevačkom i tamburaškom skupinom sudjeluje na svečanoj misi polnoćki u župnoj crkvi u Podgoraču. Ponosni su na duge godine aktivnog rada društva. Danas će nam se predstaviti pjesmama Hvaljen Isus Mario i Zdravo zvijezdo mora. Hvaljen Isus Mario,
pisao pjesmu i običaj Slavonije. Njegovu staru izvornu šokaću pjesmu u akapela izvođe. Pjevaju i autorske pjesme mnogih autora, čija su tema život i običaj Slavonije. Također, vrlo rado surađuju sa muratnim kraljevima i kudovima i pjevaju na zajedničkim nastupima. Osim tamburaša, ponekad ih prate svirač na gajdama ili svirač na samici. Također pjevaju liturgijske pjesme na svečanim misama u raznim prigodama na području grada Slavonskog Broda. Tehničko vodstvo skupine čine predsjednik Gašpar Vladranović, tajnik Mijo Bitunjak i glazbeni voditelj Matej Vinarić. Danas će nam se predstaviti pjesmama Ti nekoć majani ribaru, pjesma Svetom Andriji i Josipe ovo će sve. Ima ni nekoć ribaru, što sada lovac ljudi si. O Andrija ti mrežom nas i zlala svijeta prihvati. O Božanskog križa sinovi.
Vinkovci djeluje 18 godina. Sudjeluje na mnogim manifestacijama o Vinkovcima, Vukovarsku Srijemsku i Vinkovskim županijama, te diljem Lijepe naše. U Dečko Golubica broje 25 članova, uglavnom treće životne dobi. Danas ćemo se predstaviti dvije pjesme, Mila majko nebeska i Sretne se pećine. Slušaj naš glas.
Viškovaca u selu Bose u Baranju. Put seljaška svoga Gaji osnovan je 1938. godine. U razdoblju nakon Drugog svjetskog rata, pa do 70. godina, radi zajedno sa kulturno-umjetničkim društvom Draga. Nastupa na mnogim smotrama u Hrvatskoj inozemstvu, od kojih se ističu međunarodna smotra folklora u Zagrebu, Vinkovačke jeseni, Đakovački vezovi i Baranjski večarac. Članovi posjeduju vlastitu noću kojom se diče na nastupima. Društvo ima dugu tradiciju nastupa od Gajde, te su tako kroz društvo prošli gajdaši Marko Drventić, Aneta Tomoković-Sreter, Andor Ben, Tomislav Livaja i Filip Lugov. U novije vrijeme, društvo se bavi izradom tradicijskih suvenira i predmeta inspiriranih nošnjom i baranjskim vezom, te nastupa kao pjevačka skupina. Danas će nam izvesti pjesme Svi u glas jezici i Čuj nas majko. Maybe.
svojim radom, autentičnim i prepoznatljivim načinom pjevanja, Vranovke nastoje sačuvati svoju bogatu baštinu i prenijeti je mlađim generacijama. Danas će nam otpjevati pjesme Dom nam čuvaj Božja mati i Isuse premili. Pozdravimo Vranovke.
zagradama. Ponesite sa sobom radost pjesme, čuvajte tradiciju i slavite Boga, jer ko pjeva, dvostruko moli. U nastavku večeri uživajte u programu otvorenja ovogodišnjih đakovačkih vezova, te u ostalim programima koji će se održati u subotu i nedjelju. Hvala vam lijepo i vidimo se dogodine.